U domovinskom pokretu nedjeljne izbore u BiH smatraju ključnim za opstanak hrvatskoga naroda u toj zemlji te pozivaju na hrvatsko jedinstvo. Mi znamo iz domovinskog pokreta tko je kriv što se izborni zakon nije promijenio sve ove godine, što Hrvate predstavljaju ne Hrvati, nego birani od Bošnjaka predstavnici. Sve mi to znamo, ali danas nije vrijeme da prozivamo to. Danas je vrijeme da se kažemo svima Hrvatima da se ujedine, da izađu na izbore, da daju glas gospođi Borjani Krišto, da napokon počnu predstavljati Hrvate u Bosni i Hercegovini i da se bore za njihov opstanak, neko ko je izabran od hrvatskog naroda. Ponuđeni izbori jedino je što je trenutačno na stolu i što nam se nudi, tvrdi predsjednik domovinskog pokreta Ivan Penava, naglašavajući kako je domovinski pokret svjestan kako je odabir ponuđenih kandidata samo manje zlo za Hrvate u BiH. Ne biramo nikoga ko je jaka karta, ne biramo nikoga tko će donijeti prosperitet hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Mi biramo, nažalost, jer je to trenutno jedino u ponudi, one koji osiguravaju kontinuitet dosadašnjih politika, a to je, svi ćemo se složiti, kontinuitet slabljenja i propadanja hrvatskog naroda i njegovo raseljavanje. Najveća odgovornost zato je na vladi Andreja Plenkovića, koja nije znala iskoristiti jake karte koje su joj ostavljene u nasljeđe od Tuđmanovog sporazuma s Izetbegovićem do hrvatskog članstva u Europskoj uniji i NATO savezu, naglašava Penava. Tvrdi kako je Plenkovićeva administracija najodgovornija i za demografsku katastrofu u Hrvatskoj, koja je u 10 godina izgubila preko 400.000 stanovnika, a samo 5 slavonskih županija 140.000. I sada vas pitam, sve vas, što je mjerilo uspjeha politike, što je mjerilo uspjeha Andreja Plenkovića, ako to nisu ljudi? Oni će lijepo pričati kako to uvijek rade, imati plaćene novinare koji će pričati kako su najljepši i najpametniji, međutim, držite se, ja vas sve molim, samo jedne misli. Mi nestajemo, mi propadamo i ako ljudi nisu mjerilo stvari, onda ne znam što je i grozim se te politike. Kada bude u prilici, domovinski pokret pokazat će kako to može puno drugačije i bolje, poručuje Penava. Oživjeli bi, kaže, sela, podigli proizvodnju, prvo je plasirali u turizmu, a onda i u izvozu. Međutim, mi danas u Hrvatskoj to ne možemo, jer su naša sela mrtva, naših ljudi nema i mi ne proizvodimo dovoljno gotovo ničega. To je jedini put koji Hrvatsku može izvući, jedini put za koji se mi u domovinskom pokretu zalažemo i jedina istina da sa vladom gospodina Andreja Plenkovića, umjesto da niču tvornice i pogoni po Hrvatskoj, nažalost, kao gljive poslije kiše, niču korupcijske afere i pljačka. Jedna Slovačka je u posljednjih 10 godina narasla za 200 do 300 tisuća stanovnika, a Irska za čak 1,5 milijuna. To je put kojega Hrvatska mora slijediti, zaključuje Penava.